Don't tell the gods I left a mess. I can't undo what has been done. Let's run for cover. What if I'm the only hero left? You better fight, you're off your gun once and forever. He said go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow, son. And tell the others to go sing it. Ti upisao školu za cestovni promet? Školu za cestovni promet sam upisao zato što imam velike interesantnosti za aute. Veoma sam zainteresiran za aute. Pa možeš li nam reći koji je tvoj omiljeni automobil? BMW. Lijepo. Ovo je naša učenica Tina Rogina. Tina, reci ti nama koji je tvoj omiljeni predmet u ovoj školi? Matematika. Zašto? To mi je najbolje išlo u osnovno i zato mi je najdraži predmet. A o tome će nam reći nešto više Mihajla Mrvac. Pa, meni matematika baš i ne ide. Nisam ju voljela ni u osnovnoj školi, pa ni sada. Dobro. A Fran Lučak će nam reći što će on poslije škole za cestovni promet? Pa, poslije škole za cestovni promet sam mislio upisati kineziološki fakultet, zato što se bavim sportom i volim se u vezi sporta i bavim se nogometom. Ali za to treba Osjećate li kakvu promjenu u znanju, u prezentaciji nastavnih sadržaja sada kada je uvedena kurikularna reforma o kojoj se toliko priča i škola za život? Se nešto promijenilo? Ne. Nije vam se ništa promijenilo? Nemate osjećaj da više istražujete, da više radite? Dobro, da više radimo. Mislite da uvođenjem kurikularne reforme radite više? Pa da su se učenici pokrenuli da rade. Malo više istražuju? I više zanimljivije. Zanimljivije. Što voliš jako, Leonardo? Što ti je zanimljivo? Pa aktivnosti na koje se ide i prezentacije. Što bi posebno recimo izdvojio? Gdje ti je bilo jako lijepo? Pa u Oroslavu. Aha, kad smo bili na izvanučioničkoj nastavi u Oroslavu. Što vam se u Oroslavju najviše sviđalo? Evo Vidović, reci nam ti. Sportske igre sa prijateljima i upoznavanje. Čula sam da se turnir nogometni nastavio. Da. Prošli smo dalje. Prošli ste dalje? U žestokom okršaju sa reprezentacijom Hrvatske ili? Da. Da, s reprezentacijom. Dobro, šalu na stranu, čujem da ste dobri nogometaši. Pa ko to čini naš glasoviti nogometni sastav? Martin Grozdik. Fran Lučak, nogometaš, kineziologija, Kraljević. Leonardo Dobrobrajdić. Gdje još ovaj zadnji? Alen. Alen, odlično. Koga ste pobjedili do sada? Prvi B, prvi I i prvi B. Već su se polako iskristalizirali favoriti. Koronavirus je zaista smrtonosan virus i ne bi se smjeli igrati sa time. Trebamo paziti na mjere opreza kako bi se ova situacija poboljšala. Karantena je vrlo dobra odluka jer se u gradu smanjuje broj ljudi nisu na okupu i to je još jedan plus u ovoj situaciji. Zadovoljna sam online nastavom jer nam profesori pomažu na bilo koji način, na koji mogu naravno, i izlaze nam u susret. Naravno, nisam jedina kojoj fali realna škola. Prijedlog za bolju budućnost je da pazimo na mjere opreza iako se situacija poboljšava. Meni je ova korona malo teže sve jer sam se ja naviknuo živjeti pod rutinom. Spavao bi u isto vrijeme, budio bi se u isto vrijeme, tuširao bi se u isto vrijeme i trenirao bi u isto vrijeme. A sad zbog korone više ne osjećam potrebu za tom rutinom. Online nastava mi je super zato što više ne gubim 3 sata dnevno na putovanje busom i tramvajem do škole i nazad. Nego samo prijavim na Jamer, riješim par zadataka i tu i tamo pa nekoja petica. Jedino što me muči sa online nastavom je to što ne mogu odvojiti radno vrijeme i odmor. Naprimjer, rješavam zadatke iz geografije, vidim svoj krevet pokraj sebi i sam se razmišljam kako bi bilo lijepo da sad odem spavati. Koronavirus je za mene jedan jako smrtonosan virus koji je nažalost zahvatio cijeli svijet i puno ljudi je nažalost umrlo od te bolesti, ali ih se i puno izliječilo.
Zbog koronavirusa cijeli svijet je odjednom stao. Ljudi su prestali obavljati svoje svakodnevne rutine i mnogima je to teško palo. Don't tell the gods I left a mess, I can't undo what has been done. Let's run for cover. What if I'm the only hero left? You better fight, you're off your gun once and forever. He said go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow, son. And tell the others to go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard.